Hrvatski sabor je predstavničko tijelo građana, barem bi to trebao biti. I o tome na koji način sabor funkcionira, kako funkcionira, ovisi i kako će funkcionirati ostatak države. Sabor bira brojna druga tijela, bira Ustavni sud, bira nezavisne regulatorne i kontrolne institucije i kontrolna tijela. Ono što možemo vidjeti u mandatu vlade Andreja Plenkovića je jedna brutalna invazija na institucije. Mehanizmi poslovnika Hrvatskog sabora su očito nedostatni i slabi da se tome suprotstave. I naravno da ovo nije trend koji je krenuo u 10. sazivu, nešto smo naslijedili i od ranije. Naprosto smo sabor pretvorili u puku glasačku mašineriju u kojem je samo bitno koliko je petkom ruku s jedne strane sabornice. Ali ovo više nije prostor u kojem se odvijaju glavne političke debate. Reforma države definitivno mora početi sa reformom rada Hrvatskog sabora. Ona se očito neće dogoditi u ovih preostalih godinu dana koliko je ostalo do kraja naših mandata. Pitanje je hoće li Ustavni sud imati hrabrosti da se o ovom zahtjevu očituje do tada. Ali ovdje su predstavnici parlamentarnih grupacija koji su svjesni što se zapravo sa saborom događa i ja vjerujem da je ovo dobar temelj i dobar početak budućeg dijaloga i mislim da je to prvo obećanje koje moramo dati svim našim građanima i biračima bez obzira koju grupaciju predstavljali, da će 11. saziv Hrvatskog sabora, tko god će u njemu sjediti i biti bolji od ovog kakav je sada. Dakle, da će biti parlamentarniji, da će biti otvoreniji prema svim različitim glasovima građana, jer svi smo mi izabrani od strane građana. Dakle, svako od nas ima neki svoj legitimitet i pravo da o onome na temelju čega je ušao u sabor, u tom saboru i govori, a HDZ nam to oduzima. Time oduzima građanima državu na koju bi naravno morali imati pravo, po Ustavu. E sad, samo je pitanje hoće li to prepoznati i Ustavni sud.